Dok Dodik najavljuje nabavku novih helikoptera, vlada nastavlja da se zadužuje. Srpska je danas zadužena za 30 miliona maraka emisijom obveznice na Banjalučkoj berzi sa rokom dospeća od 5 godina i kuponskom kamatom od 5%. To je najskuplje zaduženje u posljednjih nekoliko godina i tako visoka kamata posljedica je niskog kreditnog rejtinga i političke nestabilnosti, prenosi portal Business Info.